građani Petrinje koji ćete već od danas polako preuzimati ključeve ovih stanova. Svi vas srdačno pozdravljam i odmah bih uvodno želim reći da je iznimna čast što sam danas ovdje u Petrinji i što, kao što je i Karmen, gospođa Karmen već i rekla, polako ulazimo u onu fazu obnove kada se vide nove vizure i ovoga grada i cijele Sisačko-moslavačke županije, a i područja zahvaćenog petrinjskim i zagrebačkim potresom. Miješali nam se emocije koje su se miješali prije 3 godine kada nas je pogodio taj strašan potres. Prije svega, osjećaj zajedništva kojega smo i tada, prije 3 godine, zajedno dijelili, kada su hrvatska srca kucala zajedno za Banovinu. Miješali nam se i osjećaj ponosa jer smo u tom zajedništvu uspjeli ono što smo i obećavali, postaviti tu razinu obnove kojom znana od dan su većim novim otvaranjima, izgradnjom ili objekata, zgrada, domova, bolnica, škola. Ali isto tako, pred nama je jedan osjećaj, vidim taj osjećaj potrebe da nastavimo tom istom dinamikom i da, premda su pred nama veliki izazovi, a te izazove odgovaramo i zajedništvom i sinergijom i grada Petrinje i Sisačko-moslavačke županije i Republike Hrvatske.